Osnovnoškolci David, Kenan i Lucija su među 59 najboljih učenika u Federaciji BiH. Danas su za to nagrađeni. Pa treba dobro rasporediti vrijeme, pa se u tom raspoređivanju vremena opet nađe vrijeme za, i za obitelj, i za košarku, i za klavir, te i za onda 5-0 uspjeh u školu. Pa bitno je naravno redovno učiti, ali znati šta učimo, razumijevati to što učimo, ne samo da trebamo na pamet. Ja bih se htjela zahvaliti Federalnom ministarstvu obrazovanja što nas je okupilo i pozvalo u ovako lijepom broju, također što je prepoznalo trud i uspjeh svih ovih učenika i što ga promovira na ovaj način. Srednjoškolci su u protekloj školskoj godini u Federaciji bili uspješni, ne samo u učenju, nego i u vannastavnim aktivnostima. Zato su i novčano nagrađeni, a tu praksu je Federalno ministarstvo obrazovanja uvelo prije 8 godina. Učenik sam 4. razreda srednje tehničke škole u Bugojnu, također nekako se 10 godina bavi umjetnošću usko vezano sa filmom. Za mene je ovo danas jedan jako veliki dan zbog toga što, mimo toga što promoviše i afirmiše moj uspjeh, afirmiše također i uspjeh mojih kolega. Mi smo mladi, mi smo Bosna i Hercegovina i zapravo mi smo oni koji će sutra graditi ovu zemlju. Učenica sam 4. razreda srednje strukovne škole Silvije Strahmira Kranjčevića u Livnu. Pa nije bilo lagano, ali mislim da ako redovno radite da će to biti na kraju dobro. Što dalje i koliko vam ova nagrada znači? Pa, značajna je naravno kad dođete ovdje u Sarajevo na kraju srednje škole, a dalje pa vidjet ćemo možda u smjeru jezika ili tako nešto. I svim učenicima ja iskreno želim poručiti s ovog mjesta danas da sam ponosna i da mi danas slavimo njihove uspjehe i da zaista ti uspjesi jesu svjetlo nade za budućnost ove zemlje. I s te strane se nadam da će ih i današnje nagrade potaknuti da dalje tragaju za znanjem, da istražuju, dakle, da istražuju nove mogućnosti naprosto koje će biti njihova težnja ka i daljoj izvrsnosti. I da, mislim da će postići jako puno zaista, jer podrška ne izostaje, podrška neće ne izostati svi ovih narednih godina koje dolaze. Nagrade Federalnog ministarstva obrazovanja, ali i županijskih institucija kao i škola, učenicima mogu biti važan poticaj. Ako shvate kako im znanje nitko ne može oduzeti i osporiti i kako im je to veliki plus u životu, bez obzira na trenutačne probleme u njihovoj državi.